zanimljivosti, priče s terena, politika, kultura, sport od 9 do 12 sati. 100% aktualno, prijepodne uz Radio Livno. E, tu smo i dalje, dragi naši slušatelji, svi koji nas pratite na frekvencijama, dragi naši koji nas pratite putem Facebooka, evo, imate jedno mahanje iz poprilično užurbanog i živog studija Radio Livna. Nakon djece stiže nam nešto ozbiljnije, odnosno ozbiljnija priča, koja će imati poprilično relaksirajući karakter u naredni period koji nam stiže, vjerujem svima vama zanimljiv. Livensko ljeto, livensko kulturno ljeto, nećemo ga otpisati, Mario, nećemo ga otpisati. Biće to i Livensko kulturno ljeto, evo, predlažem da nam se pridružiš. Hvala, hoću. Izvoli. Znači, biće kulturno, neće biti Livensko nekulturno ljeto. Biće i Livensko kulturno ljeto, a biće i Livensko ljeto. A što će to još biti, Samo Mario? Ako bude ljeta, kako je krenulo pitanje, hoće biti ljeta. A što će to još biti u narednim mjesecima? Svega će biti, ali prijatelja neće, kaže Jasmin Stavras, jeli, ali čućemo. A mi za sada imamo dobre suradnike i dobre prijatelje ispred gradske uprave, ispred turističke zajednice grada Livna. Nikola Periša i Ana Zora Rosić, moram sad sve to, jeli, pročitati. Dobro došli u naš studio. Hvala, Andreja. Jeste dobro? Dobro. Sunčan dan, sunčan je mi, dobro. Je se obikla? Obikla sam se na pitanje i se obikla. Bravo, Ana. To je tipično za Marija. Mario, gasi. Starinski, može, gasim. E, i mi smo se naviknuli danas već u 7. mjesecu, očekuje puno lijepih stvari kada je u pitanju Livensko kulturno ljeto. Ove godine je jedna novina. Objavljen je javni poziv za Livensko ljeto. E sad, možda je ostalo nekih nejasnoća za naše slušatelje, sve one koji vole biti aktivni sudionici kulture, sporta i svih ostalih segmenata u našem gradu. Pa evo, ja predlažem za početak da nam Ana pojasni što i kako je zamišljeno. Evo, javni poziv je u tijeku i traje sve do ponedjeljka. Tako je. Do sada smo imali dosta upita i dosta ljudi se i prijavilo, kako ljudi privatni i fizički, ali evo, Nikola i ja smo odlučili još jednom kratkom emisijom da ponovimo sve, jer prijava traje do ponedjeljka do 3 sata, pa ukoliko bi se neko još htio prijaviti, evo, mi sviju navodimo, jer je vrlo jednostavna i prijava, a mislim da će značiti da će biti interesantno za ovo Livensko ljeto. Znači, turistička zajednica grada Livna zajedno sa gradom objavila je javni poziv za sudjelovanje na Livenskom ljetu 2023. godine. Poziv je objavljen 8. svibnja, a znači, kao što sam rekla, do 29. u 3 sata, znači, završavamo sa prijavama. Glavni cilj javnog poziva zapravo je objediniti sve manifestacije koje se redovno održavaju na području grada u periodu ljeta od 15.6. do kraja 8. mjeseca, kako bi građani, evo, imali na jednom mjestu sav sadržaj prilagođen svakom uzrastu. To nije toliko velika novina, jer recimo grad i gradonačelnik svake godine u periodu Livenskog ljeta podržava kroz sufinanciranje, kroz zahtjeve ili sportske ili kulturne i sve sadržaje, pa smo mi došli na ideju kako ne bi bilo loše jednostavno to sve objediniti, da svi građani imaju na jednom mjestu sav sadržaj i da to bude neko zajedničko ljeto. A mimo toga, evo, može i Nikola objasniti, mi nismo zaboravili kulturno ljeto. U organizaciji turističke zajednice i grada održat će se kulturno ljeto u tom cijelom procesu, krajem 7. mjeseca do početka 8. Isto sve, znači ništa se ne mijenja, samo se poboljšava. Rijetki ste koji demantiraju mog kolegu Marija, koji je jučer kazao nema više kulture, imamo samo ljeto, mikrofon je ugašen, pa možemo pričati. Da, i dalje smo kulturni. Tako je. Nikola, e sad, ljudi se vjerojatno pitaju, ok, prijavim se, hoću li ja u Livensko ljeto ili ću ja u Livensko kulturno ljeto? Kako, evo, nekako ljudima olakšati cijeli ovaj proces prijave i sve ono što, evo, bi trebali znati za sami početak? Još par dana je ostalo. Prijava nije zahtjevna, evo, to treba naglasiti. Tako je. Ja bih samo pohvalio kolegicu, ono, kako je na početku emisije bila nervozna, ovo je sve super zapravo rekla na početku. Profesionalci, pa... Tako je, znači, došli smo na tu ideju zašto ne bismo malo proširili samo Livensko kulturno ljeto.
zašto ga ne bi zapravo dali i ostalim našim sugrađanima da ga na neki način obogate i organiziraju, pa smo to proširili na Limensko ljeto, znači počevši od 15. lipnja do kraja, znači kolovoza, odnosno 8. mjeseca. Zapravo svi oni akteri u gradu, jesu to sportske udruge, oni klubovi, neke glazbene sekcije i tako dalje, da sad nekoga ne zaboravim, a već sam zaboravio samo što sam ovo dvoje spomenuo, da prijave znači svoj događaj gradu Livnu putem ovoga obrasca, odnosno javnog poziva, i na taj način zapravo da nama olakšaju da svim našim sugrađanima na jednom mjestu zapravo damo jedan popis, odnosno kalendar događanja u našem gradu. Isto tako već sam vidio da su neki klubovi krenuli sa organizacijom, krenuli sa nekim istupima da će se tog datuma održati neki turnir ili slično. Pa evo, pozivam im ovog puta da prijave putem ovog prijavnog obrasca svoj događaj i na taj način zapravo će biti, kako da kažem, u prednosti prilikom sufinanciranja od strane grada. Jer znamo kako grad Livno zapravo svake godine daje neka sredstva za organizaciju razne. Da, često se može čuti pod pokroviteljstvom grada Livna, pa to je u biti to, a sad bi cijela priča bila službenija i na vrijeme dogovorena. Tako je. Znači da nemamo više ono za tjedan dana ću ja imati neki turnir sad lupam. I da nema možda preklapanja, što ljudima isto pravi problem. U isto vrijeme isti atraktivni datum i onda se ne možeš prepoloviti. A išao bi možda i na jedno i na drugo. Ovako malo ima kontrole nad svim. Vidjela sam prijavni obrazac. Uistinu jednostavno, evo, u par rečenica možete približiti organizatorima što i kako, je li namjeravate raditi, i onda pretpostavljam isto tako da ste otvoreni i za, ajmo reći, konsultacije za dogovor. Da. Ana, evo, što po tom pitanju? Ništa, što se tiče, evo, kao što se rekla, mi smo ih htjeli pojednostaviti obrazac gdje će opisati na jednom doslovno papiru sve što je potrebno, gdje će biti njima jednostavno, nama jasnije. Ovdje postoje još samo nekakve napomene, znači što se tiče, što je vrlo bitno, iako evo kroz praksu i ljudi su već kontaktirali i nas, svima je više manje sve jasno, ali evo, bitno je da su i nositelji događaja obvezni na plakatu, brošuri, billboardu ili bilo kojem promidžbenom materijalu naglasiti da se događaj nalazi u sklopu Livanjskog ljeta. Također da su organizatori svakog pojedinog događaja duži sami se brinuti oko organizacije događaja i uređenja prostora, prijava i policija, čišćenja i svega ostalog. Za sva dodatna pitanja stojimo stvarno na raspolaganju, tu smo i nama je stvarno i kroz ovu emisiju baš bi nam bilo drago da bude još više prijava, jer što više informacija imamo, to nam je jednostavnije, jer ne bi htjeli da se dogodi da od svih turnira, ne znam, dva turnira nogometa nisu uopće uvrštena, a znamo da spadaju. A mi se ne možemo, ne znam, baš i brin da svi kontaktiramo, desit će se propust, eto, jednostavno to. Tako je, bitno je da ste voljni za suradnju, absolutno, odnosno da su vrata širom otvorena. Par dana je, istina, evo sad mi je nekako i žao što nismo prije zakoračili u ovu priču, ali vjerujem da će svi oni koji potraže pomoć. Pa mi često sve radimo u zadnji tren, pa možda je ovo pravo vrijeme, jer je, ako su se danas sjetili, danas ga mogu i napraviti. Tako da, možda je to. Nikola, prošlo Livensko kulturno ljeto, Mario. Nisam mu rekla da ne smije, Mario, slobodno. Izvoli dok se nisam referirala na prošlu godinu. Samo trenutak. Da ti misao ne pobjegne, samo ti nastavi. Dobro, evo, to je to. Zapisat ću ja svoje pitanje. Prošle godine mogu zaključiti da ste dosta toga naučili. Ako se ne varam, prva godina je bilo pod vašim vodstvom. Uoči se dosta i poteškoća, odnosno dosta nekih stvari koje su mogle biti bolje. Pa je se upravo rodila, ako se ne varam, ova ideja. Tako je, zapravo, za bolju suradnju i interakciju sa građanima. Tako da kažem, ova ideja zapravo bila zamišljena i prošle godine, međutim, kako je zaista bilo sve u zadnji tren nekako, onda smo rekli, ok, nećemo sad toliki, možda još veći teret preuzeti, idemo to pokušati od iduće godine napraviti, pa evo, krenuli smo s tim. Znači, neke stvari pokušavam, pa ćemo vidjeti, naučit ćemo se je li nam to stvarno bilo dobro ili nije. Tako moram reći, evo, na prošlom kulturnom ljetu kojeg smo bili u organizaciji mi iz turističke zajednice, odnosno osobno ja, zapravo i
kolegica Ana iz grada, koji smo najviše i komunikaciju vršili sa izvođačima, družili se poslije s njima, vodili ih na piće, pa čak smo, evo, pozdravljamo i putem teatara u Gargantino, kojim smo istovarali i ovaj scenografiju, pomagali im, Mladenu iz glazbene škole, koja nam je u zadnji tren ustupio svoju dvoranu glazbene škole za korištenje, tako da svim tim akterima stvarno zaista hvala, jer učili smo se, moram priznati da smo se učili i snalazili. Već smo možda na adventu ove godine, na organizaciji nove godine, neke stvari isto tako ubacili, pa smo napravili nešto novo, tako da smatram, evo, i ovo kulturno ljeto opet je nešto novo, znači osim kulturnog imat ćemo i to limensko ljeto da objedinimo sve događaje. A za kulturno ljeto praktički će biti više manje sličan repertoar kao što je bio svi dosadašnjih godina. Naravno, ukoliko postoje neki prijedlozi, ja osobno sam otvoren za sve prijedloge da se uzmu razmatraje, naravno ovisno o financijama i o svim ostalim mogućnostima organizacije, vidjet ćemo koliko je to zapravo izvedivo. Evo, mala primjedba, jučer smo ih primali, primjedbe, prijedloge, sugestije na račun radija povodom rođendanskog radija, pa smo evo među ostalim i komentirali mimo etera kako uistinu u zadnje vrijeme ne možemo baš reći da je bio organiziran neki koncert, tada nije bio vezan za neki datum, neki povod, a evo, čisto bilo dana odnosno tad i tad će svirati neki bend, da evo zabavlja livensku publiku, a da nije vezano za Dan grada, da nije vezano za Šampione srca, za neke humanitarne akcije. Pa evo, Nikola, na tom tragu, kako malo dići grad i po tom pitanju? Ja znam u istinu da financijska sredstva baš nisu sjajna, tu treba izdvojiti poprilično novca. Slažem se, mislim, ja nekad sebi možda previše uzmem, zamjerim neke stvari zašto ne mogu, ali isto tako radim, znači, drugi posao koji mi je puno radno vrijeme, dok u turističkoj zajednici praktički se još malo učimo, još se snalazimo, plivamo. Evo i u sklopu ovog projekta LEP2 sinergija livenjskog LPZ-a za veću konkurentnost i zapošljivost radne snage, grad Livno zapravo je infrastrukturno obnovio, znači ured turističke zajednice, sada će se on i opremiti, znači gdje će biti sva oprema, namještaj, računala, televizije i sve ostalo što ide s tim. Naravno, očekujemo, opet nećemo trčati pred rudo, nego ćemo sačekati kraj ljeta, kada će biti, nadamo se, i službeno otvorenje, znači ureda turističke zajednice, kada će, nadam se, osoba koja će biti zaposlena pri turističkoj zajednici zapravo i raditi u tom uredu, a samim time će onda više dobiti na nekom značaju, moće raditi na tome da se prikupljaju boravišne pristojbe i slično, koje su zapravo stvarno jedini izvor financiranja osim proračunskih sredstava za turističku zajednicu, a koja bi onda istoga mogla zapravo organizirati ovo što ste rekli. Sva ova sredstva koja mi dobijemo sada kao turistička zajednica su zapravo samo za organizaciju, odnosno grad više nije organizator, nego prebaci sredstva za organizaciju u turističkoj zajednici, a mi preuzimo, znači, sve ostalo, naravno, uz njihovu pomoć. E sad, određeni iznos sredstava je planiran za sve ovo o čemu smo govorili, što ne znači da svi oni koji apliciraju će biti i uvršteni. Evo, pojasnite mi malo taj dio, ako sam ja vas dobro razumjela. Znači, jedan dio će ići u sklopu livenjskog kulturnog ljeta, dok će drugi dio ići u sklopu livenjskog ljeta. Nešto će se financirati, nešto ne, ovisi naravno o izdacima samog primarnog organizatora cijele priče. Pa evo, ja ću jednu rečenicu, pa ti nastavi. Znači, razlika je, livenjsko kulturno ljeto organizira turistička zajednica zajedno sa gradom Livnom. Redovna proračunska sredstva su osigurana i mi s tim formiramo naše livenjsko kulturno ljeto. Prijavni obrazac, odnosno javni poziv za sudjelovanje u livenjskom ljetu je, evo, kako je jasno, sudjelovanje u ljetu. Znate, što mi nužno ne financiramo. Znači, mi idemo napraviti jedan program za sadržaj, objediniti, a kažem mimo, grad je do sada uvijek podržavao bilo koje događaje, ovisno o
financijskim mogućnostima, odnosno proračunskim mogućnostima. Pa evo Nikola, ja bih sada ti ako nešto nisam ja ili sve si. Ako nisam. Stvarno jesi sve rekla. Znači mi kao turistička zajednica grada Livna imamo proračunska sredstva koja su namijenjena za organizaciju kulturnog ljeta i u tom slučaju smo mi ti koji praktički biramo što ćemo uvrstiti u to. Naravno, nećemo svi biti zadovoljni s time, nećemo imati odaziv super na svim tim događajima, ali bože moj, idemo vidjeti šta nam je više posjećeno, šta ljude više zanima, šta ne. A ovaj drugi dio, praktički grad svake godine daje neka sredstva. Evo, možda ću spomenuti nekoga, a da nije bio, ne znam, turnir, možda Jezerac, pretpostavljam da ga grad Livno financira. Nisu neka sredstva. Tako je, nisu neka sredstva, da. Ali taj turnir Jezerac više neće morati službeno slati, znači, kako da kaže, pet dana pred početak turnira zahtjev za pomoći, znači, nego će to se znati već, ajmo reći, samim time će imati prednost, možda na neke ostale druge. Oni imaju prednost za sufinanciranje. Oni imaju prednost za sufinanciranje. Ja se sličam, ja sam mislila da će biti to. Dobro, dobro. Mislim da su našim slušateljima neke stvari puno, puno jasnije. Nikola, jel već imamo naznake što bi nas to moglo očekivati u sklopu Livanjskog kulturnog ljeta? Prošle godine smo razgovarali, znam da si rekao, nije jednostavno, Andreja, nisu to neka velika sredstva koja imamo, bar kada su u pitanju izvođači, traže poprilično velike iznose da bi, evo, zabavljali, odnosno nastupili. Tako je. Ovdje u Livnu. Pa evo, otkri mi, ne moraš mi imenovati. Okay. Kako se kreću cijene za nastup, recimo, nekog benda onako pristojnog imena? Evo, daću vam samo jedan neka primjer. Neka zlatna sredina. Možda za organizaciju ovog kulturnog ljeta imali smo stvarno jednu vrhunsku izvođačicu koja je, kako da kažem, imala i želju da nastupi na Livenskom kulturnom ljetu, operna je pjevačica, međutim taj iznos sredstava koji je zatražila stvarno nam nije se uklapao, znači u budžet, s tim sredstvima mi možemo napraviti možda dva, tri druga događaja koja će zaokupiti možda više različitih grupa ljudi, ali cijene su ono... Osim izvođača, tu je još popratni sadržaj organizacije, rasvijete, ozvučenja, bine koje stvarno koštaju skoro kao i oni, mislim, tu negdje. Mm-hmm. Tako da je to baš, kad se radi o izvođačima, velik je to posao, nije velik posao, nego traži puno sredstava. Dobro je pitanje, odgovorit ću i novčano zato da uvijek ne bude ono, znaš, neko nas pitao nešto, zapravo nismo dobili onaj odgovor, nego je bio neki kao politički odgovor. Pa cijene su, evo, ne znam, prošle godine je to sve nešto bilo u kunama, bilo je od 20.000 kuna do 30.000 kuna za neke izvođače, međutim, bili su tu naravno izvođači koje smo mi planirali uvrstiti, kako da kažem, možda za neke manje stvari, pa je bila iznosa od 10 do 15.000 kuna koji su možda bili prihvatljivi, a bili su možda malo, kako reći, zvučniji, ali ne opet najzvučniji za naše izvedbe. Ovo što je Ana rekla, osim same angažmana benda, tu su, znači, u njihovim tehničkim raderima i posebni zahtjevi. Primjerice, postoje bendovi koje traže posebnu sobu za odmaranje gdje se mora nalaziti jedna soba, jedna boca Jack Danielsa, pa ne znam, 10 litara vode, 15 litara kole i tako dalje. Osim toga, smještaj za cijelu tu ekipu, znači nije tu samo bend od njih troje, četvero, nego je tu ekipa koja je, ne znam, na zvuku i tako dalje. Znači sad pričamo možda o 7-8 ljudi za smještaj koji traže minimalno hotel sa 4 zvjezdice, osiguranu večeru. Isto tako, svi ti bendovi ne donose svoju, znači, opremu za audio opremu, nego mi opet moramo angažirati neku treću osobu, pa onda moramo tražiti jel ta treća osoba zadovoljava njihove zahtjeve, ne znam, monitori, da li imamo 5 monitora, mi možemo angažirati osobu koja ima samo 3 i onda ona otpadaju, primjerice to, a onda di je još trošak bine, trošak...
popratni. To su izvođači i koji mi ne želimo na krajnju da uzmemo jer previše jer baš sam htjela reći. Mislim da želimo, hoćemo, ali jednostavno nema sredstva. Da sve te neke zahtjeve, mislim ovisi naravno, to je i normalno, ali nekada budu zvučniji neki koji nisu toliko skupi, nisu toliko ne zahtijevaju, onda se mi nekako trudimo da izaberemo te. Nije to ono mi bi htjeli, mi bi željeli, publika bi željela, nego tražimo neku pozitivnu sredinu da to sve ima smisla. Evo, htjela sam reći Nova godina Bolero. U sklopu Livenjskog kulturnog ljeta For Ombres and Flowery, onda dosta je tu livenjskih glazbenika koji mislim uistinu mogu ispoštovati zahtjeve publike, zahtjeve za nekom kvalitetom, a na koncu i livenjsko prezentirati livnjacima, bez obzira jesu li u našem gradu. Pa evo možda mala sugestija. A tu vam Mario je. Pa sugestija... Početak je kaj po pitanju livenjskih bendova i svega onoga što vole. Pa najveća sugestija je ta zapravo da uvijek razmišljamo na način da ti novci nekako ostanu u našem gradu. Naravno, ne možemo mi 4 godine za redom imati Bolero, svaka čast Mišo, vama i Bolero, jel tako, ali naravno zasti se tu i publika i vjerojatno sami izvođači jer nastupaju pred sličnom, odnosno istom publikom, tako da uvijek pokušavam angažirati različite ljude, odnosno možda čak da imaju neko porijeklo livanjsko, evo u kontaktu smo sa Narodnim kazalištem u Šibeniku gdje je gospodin Mijoč, tako je, pa evo imali smo poveznicu upravo ova opera, pjevačica koju sam spomenuo ima poveznicu neku u Livnu, međutim jednostavno evo... I njihova je želja da dođu u Livnu. Tako da, dosta stvari se treba voditi računa kako bi dobili konačan proizvod i dosta toga je nevidljivo. Evo, sad kad ste kazali sve to nabrojali, vidim da uistinu potrebno je. Moramo isto razumjeti, pardon Andreja što vas prekinem, da isto tako kulturno ljeto se organizira u neko najaktualnije vrijeme, srž sezone, gdje su svi ti osobe koji iznajmljuju audio opremu, rasvjetu i slično, većinom zauzeti. Tu su silne momačke, vjenčanja, nastupi, ne samo u Livnu, bože moj, imamo tu, evo, ne znam, za vrijeme kulturnog ljeta i motorijada, pa je tu ublizo i busija i tako dalje, bar na ovim našim područjima, možda da ne opet neke lokalne pokušaju, međutim, većina njih je zauzeta i onda Radno ljeto. Dok se nađe netko. Biće nam i ove godine radno ljeto. Biće nam i ove godine, evo, ako nas pratite, ako nas gledate, slušate, kako god, evo, Radio Livno, imate priliku biti aktivni kreatori ljeta u našem gradu i nemojte da vam poslije bude žao, krivo, što ste nešto radili, jer ovo je odlična promocija da se uz sve ono što radite nađete i na nekoj službenoj stranici. Absolutno, odnosno da šira javnost bude upoznata s onim što radite i na koncu da vam grad pomogne financijskim sredstvima da budete na nekoj pozitivnoj nuli. Do godine možda i u plusu. Jel? Tko zna, evo, sve ovisi o kvaliteti događaja koji nudite. Toliko za sada. Evo, što još reći, osim ponedjeljak 15 sati je taj krajnji rok kada trebate predati zahtjev. Tako je. U 29. do 15 sati razmatraju se prijeve. Ja bih htjela samo dodati da će ove godine biti ne livanjsko ljeto, nego livanjsko sunčano ljeto. Znači, nema dileme. Ispadalo se što je mislila. Evo, Ana nam je donijela dašak sunca ovdje svojom pojavom u naš studio. Pa hvala ti na tome, na optimizmu. Mario, imaš šta za dodati? Sve ste rekli. A što će ti onda mikrofon? Sve čekam. Pa ukrenula se prema meni i upitala si, onda samo da odgovorim na to pitanje. Ali sviđa mi se ova pozitiva i sunce i tako da je. Radio Livno, odnosno Li video. A samo da ne izgorimo. Samo da ne izgorimo previše. Da, nema veze. Htjela sam reći Radio Livno, Mario Li video, kad kažemo Li video, Mario Konta, svi znamo o kome se radi. Stojimo na raspolaganju, pa evo još ukoliko bi nam pripomogli pri organizaciji. Izgorit ćemo. Izgorit ćemo definitivno. Evo znamo koliko smo imali muka prošle godine, upravo zbog vremenskih neprilika. Sve nešto trebalo biti vani, međutim, kiša taj dan, pa prebacivanje silne opreme, kamera, mikrofona i tako dalje.
Dobro, samo jedan ili dva događaja su bile tako. Bile sasvim dovoljno organizatorima da. Za bolegla, vjeruj mi. I dva je dovoljno. I dva je sad bila dovoljno. Zapivam je iz Livenske. Da. E, onda ona ekipa što su dolazili u glazbenu školu, na koncu se sve to održalo. Da, uživo smo im prenosili. Da, sjećaš se, Mario. Dobro. Ovo iz Beča, mislim da je bila ona ekipa simfonijske orkestra. Tako je, dobro. Da. Da, tako što je bilo i bolje. Tako što je bilo i bolje. Tako je. Da, njihova nastup je bolje bio tamo u dvorani. Tako je. Akustika i sve ostalo, ono je vrh. On se i zahtijeval zapravo. Ja sam rekao zadnji put kad smo nešto snimali u toj velikoj dvorani glazbene škole, ako netko ne može zaspat, neka samo dođe tamo. Ona tišina jednostavno umiri sve. Kako je fino. Eto, čuli ste. Pozdrav glazbeno i pozdrav gospodinu Jelović. Evo, spomenuli smo ga u našoj priči. Vjerujem da će biti aktivni sudionici Livenskog kulturnog, odnosno Livenskog ljeta. Nikola i Ana, ma možemo već na ti. Hvala vam što ste došli. Hvala. U naš studio. Sretno i čujemo se. Pričat ćemo mi još o ovome, odnosno gledamo se. A vama, cijenjeni slušatelji i dragi gledatelji, hvala što ste vrijeme proveli uz Radio Livno. Ostavljam vas, odnosno prepuštam Mariju i dobroj glazbi reklamama iz našeg studija, a točno u 11 možete poslušati vijesti Radio Livna. Sa vama su bili Mario Konta, Andreja Pavić, Nikola i Ana.